Slova, apostol kariera, Dorotki, Radosz, Mir, Drawie, Riecz od Boga za tebe. Međutim, danas govorimo o braku i o razvodu. Haleluja. Slava Bogu. Efežanima 5. Otvorite zajedno sa mnom Efežanima 5. poglavlje od 21. do 6. poglavlje 4. stiha. Haleluja. Znate, kad je Bogu do nečega stalo, a ja vjerujem da mi je stalo do jako puno stvari, međutim, kad želi da mi razumijemo nešto dublje i više, onda Bog govori puno o tome. Pokoravajte se jedan drugom iz poštovanja pred Kristom. Žene neka se pokoravaju svojim mužima kao Gospodinu, jer je muž glava žene kao što je i Krist glava crkve, on spasitelj svoga tijela. Što više, kao što je crkva pokorna Kristu, tako neka budu i žene u svemu svojim muževima. I sve žene kažu amen. Haleluja. Nećemo da muškarci kažu zato amen. Haleluja. Muškarci će poslije reći svoj amen. Muževi, ljubite svoje žene kao što je i Krist ljubio crkvu i sam sebe predao za nju. Ja nisam tražio sestre da kažu amen, oprostite mi. I predao za nju da je posvjeti čisteći u kupelji vode u spratnju riječi, da sam sebi privede crkvu krasnu, bez ljage, bez bore, bez ičega tomu slična, da bude sveta i bez mane. Tako su i muževi dužni ljubiti svoje žene kao svoja tjelesa. Ko svoju ženu ljubi, ljubi samoga sebe. Bez sumnje nitko nikada nije mrzio svoga tijela. Naprotiv, hrani ga i njeguje kao i Krist crkvu. I svi muževi kažu amen. Amen. Haleluja, amen. Za cijeli taj dio, za sve to što smo rekli, okej? Okay? Haleluja. Mi smo naime udovi njegova tijela. Zato će čovjek ostaviti oca i majku te prionuti u ženu svoju i bit će oni samo jedno tijelo. Ova je tajna uzvišena, a ja velim da je uzvišena u odnosu na Krista i crkvu. Dakle, neka svaki pojedini od vas ljubi svoju ženu kao samoga sebe, a žena neka poštuje svoga muža. Djeco, sad sva djeca kažu amen. Pokoravajte se svojim roditeljima u Gospodinu, jer je to pravedno. Poštuj svoga oca i majku, to je prva zapovjed popraćena obećanjem, da ti dobro bude i da dugo živiš na zemlji. A onda ponovo očevima, a vi očevi ne ogorčujte djece svoje, već ih odgajajte stegom i opomenom Gospodnjom. I svi zajedno kažu amen. Amen. Haleluja. Odnos muža i žene, odnosno brak i obitelj, su jedna od najvažnijih stvari za Boga. Ja ne znam da li ste razmišljali o tome, međutim, ja doista vjerujem da odnos između muža i žene, odnosno bračni odnosi, odnosno roditeljstvo također, jesu jedna od najvažnijih stvari zapravo za Boga. Zato Bog govori toliko puno o tome. Znate, nismo morali tražiti par stihova negdje da nađemo ne bili nešto zapravo pročitali o tomu što Bog govori. Nego doista Bog nam daje jako puno zapravo odnosima između muža i žene, odnosno odnosima u obitelji. Haleluja. I u ovim stihovima zapravo vidimo da se spominju također postanak, vidimo da se spominje izlazak, odnosno peta zapovjed. I možemo na temelju zapravo poznavanja cjelokupnog pisma zaključiti da od početka zapravo Bog govori o braku, da govori o obitelji. I u kontinuitetu kroz pismo nastavlja od staroga zavjeta skroz u novom zavjetu govoriti o tomu. Haleluja. Zašto toliko puno? Zbog toga što je Bogu stalo. Haleluja. Bogu je stalo, haleluja. I ovdje Bog uspoređuje zapravo odnos između muža i žene s odnosom zapravo između Krista i crkve. I odnos između Krista zapravo i crkve, mi znamo da jeste jako, jako važan odnos.
Haleluja. I vidimo zapravo koliko Krist i kako Krist jeste poduzeo koje stvari zapravo da bi učinio crkvu onim što je on želio i što ona treba biti i da bi ona bila to što jeste. I onda govori i mužu također, odnosno govori zajedno bračnim partnerima da rade na svome braku da postanu ono što trebaju biti. Haleluja. Svakom mužu zapravo Kristovo predanje bi trebalo biti motiv i inspiracija. Sve ove stvari koje pismo ovdje navodi zapravo trebali bi biti svakom mužu motiv i inspiracija za njegov brak. I između ostalih stvari zapravo gospodin ovdje govori kako Krist posvećuje svoju crkvu. Drugim riječima, učinit će sve za nju što je potrebno da bi ona bila zapravo bolja pred Bogom, odnosno Bogu ugodna. Na svoju vlastitu štetu, kroz bol i patnju, kroz suze i krv, on će učiniti sve zapravo što je potrebno da bi ona postala ono što ona treba biti. I to naravno svakom muškarcu treba biti poticaj. E znate, ja ne znam, vjerujem da i vi to tako ponekad doživljavate. Znate, u crkvi propovjednik izađe i kaže, jel radost Gospodnja naša snaga? I mi sad svi trebamo reći jes i amen, haleluja. Međutim, uopće se ne osjećaš radosno. Jel nekada čujete, može to biti za nešto drugo. Jednostavno u tom momentu ne osjećaš onaj radosni naboj ili naboj ljubavi ili naboj vjere ili nečega drugoga u sebi. Međutim, svejedno reći to jeste ispravno. E ovdje zapravo, ja vjerujem, za mnoge muškarce, znate, mi znamo da je to ispravno, ali ne osjećamo u sebi onaj pozitivni, super, emotivni, zaneseni naboj, idemo se žrtvovati za naše žene. Znate, nema toga, međutim svejedno je to ispravno, to je Bog ugodno, to je ono što Bog želi, bez obzira što ti zapravo osjećaš trenutno u svome životu. Zatim pismo ovdje govori u 28. i 29. stihu ljubiti svoju ženu. To je ono što zapravo muževi trebaju raditi prema svojim ženama. Haleluja. E i ophoditi se prema njoj na ispravan način, znači ophoditi se i prema sebi na ispravan način. Kad ti se ophodiš prema nekomu na ispravan način, ti ga zapravo voliš i onaj koji voli ne želi povrijediti onoga koga voli. Ni na koji način. I brz ili brza je da se pokaje zapravo i da se promijeni. Brz ili brza je zapravo da uradi ono što jeste potrebno. Kad kažem ni na koji način, to se odnosi na duhovno, na duševno i na tjelesno također. Svako područje našeg života, ni na koji način kad volimo ne želimo povrijediti. Ne smijemo povrijediti. E to nije ono što zapravo Bog želi, haleluja. Ovdje zapravo ova riječ agapao zapravo, koja je stavljena ljubiti, znači zapravo naći radost s aktivnom voljom, naći radost u svojoj ženi i činjenju onoga što je potrebno za tvoju ženu. Haleluja. Kažem, ne osjećamo je uvijek, ali Bog želi da je mi nađemo. I kad tretiramo zapravo na ispravan način svoje supružnike, svoju ženu zapravo, onda zapravo mi tretiramo ispravno sami sebe. Voliti svoju ženu znači voliti sebe. Isto važi obrnuto. Znate, nema jedno ili drugo. Ne voliti svoju ženu znači ne voliti ni samoga sebe. Suprotno od onoga što stoji pisano zapravo, slijedi zaključak jedan logički, da ako ja ne volim svoju ženu, ja doista ne volim ni samog sebe. Koga ja uopće volim? Ja sam poprilično siguran da ne volim ni Boga, ako ne volim svoju ženu. Ja mogu reći da ja volim Boga, ali ja sam poprilično siguran da zapravo onda to nije u skladu sa riječju Božjom.
Haleluja. Dalje, još jedna od stvari koja se spominje ovdje u petom poglavlju jeste muž koji tretira svoju ženu onako kao što je treba tretirati u Kristu Isusu, kao što Krist tretira svoju crkvu, proviđa ono što je potrebno za život. Znate, muž ujedno kroz vrijeme zapravo u generalnom planu, osim izuzetaka, naravno jeste i otac. I ono što je situacija kad ta riječ otac zapravo znači izvor. Znači, također oskrbitelj. I tu riječi muž zapravo i otac se susreću u jednom smislu. On ili ona, pardon, on zapravo kao otac jeste izvor i jeste začetnik. I ne samo da proviđa i opskrbljuje, nego riječ nam ovdje kaže i njeguje. Znate, ovo proviđa ili opskrbljuje jeste za ono što je nužno potrebno. Ne nužno potrebno, nego što je potrebno, da kažemo tako. Međutim, ovo njeguje, ide dalje od toga. I ono što dobar muž radi svojoj ženi jeste da je njeguje i trudi se da ona bude zapravo, možemo reći tako, i zdrava i lijepa. Amen. I zdrava i lijepa. Kako zdrava? Zdrava duhovno, duševno i tjelesno. I lijepa također. Haleluja. A to znači zapravo više otkupiti kruh i staviti ga na stol, kupiti mlijeko ili povrće ili meso ili što i staviti ga na stol. To znači zapravo ekstra. Ono prvo znači proviđa osnovne stvari. Ovo njeguje zapravo ide dalje od toga. Haleluja. Međutim, brak jeste dvosmjerna ulica.